Izvješće o vanjskom upletanju u sve demokratske procese u EU. Naravno, autorima ovog dokumenta, nemojmo se zavaravati, ne smeta svako vanjsko uplitanje, nego samo nepodobno vanjsko uplitanje. Kao i uvijek, ideja ovog dokumenta je obračun s onim strankama i vladama koje ne misle kako im Brisel kaže da trebaju misliti i ne rade onako kako im Brisel kaže da trebaju raditi. Nije demokracija i nisu pošteni izbori ako birači ne izaberu miljenika Brisela. Demokracija je samo ako naši pobjede. Što se tiče vanjskih uplitanja, evo jedan primjer kako se to radi po Europi. Procurili su podaci sa online sastanka koji je održan nedavno u Bugarskoj u procesu formiranja koalicije i vlade. Među ostalim moglo se čuti kako se kadrovira u institucijama u demokraciji. Promijenit ćemo voditelje obavještajnih i istražnih službi. Sva imena već su sinkronizirana i odobrena od strane ambasade naših atlantskih partnera. Ovo nije usamljen primjer među europskim zemljama. Je li ostalo što osobne časti i nacionalne časti u europskoj politici ili je prevladalo sluganstvo i poslušništvo? Ambasade ne smiju kadrovirati čije god jesu, jer je to smrt suvereniteta.